Dobar dan! Dobrodošli u osnovnu školu Ivana Gorana Kovačića. Danas smo ovdje sa našom ravnateljicom Ivanom Pavelić i želimo je pitati što je novo u našoj školi. Pa evo, od ove školske godine dosta je toga novoga u našoj školi. Radilo se cijelo ljeto, preuređivali su se neki prostori, neki su se potpuno rekonstruirali. Moram naglasiti da je to naša knjižnica u prvom redu, ona je srce zapravo naše škole i smatram da sad zapravo izgleda onako kako je trebala i oduvijek izgledati. Opremljena je po standardu za školske knjižnice, tako da mislim da se svi učenici mogu u njoj ugodno osjećati. Preuredili smo i naše sanitarne čvorove koji su zaista bili dotrajali i poprilično u lošem stanju. Oni sada mislim da stvarno izgledaju onako kako zapravo svaka škola zaslužuje imati. Dosta je i novih prostora za dnevni odmor učenika, pa evo na jednom takvom mi smo upravo sada. Imamo i nekih elemenata koje smo nabavili za rekreativnu stanku, odnosno pauzu. To je stol za stolni nogomet, naši stolovi za stolni tenis, dosta je novih taburea, vreća za sjedenje po razredima, osobito u razrednoj nastavi, novog namještaja, tako da mislim da je dosta toga novoga zapravo u našoj školi. Što bih htjeli poručiti našim učenicima? Pa prije svega želim im da se ove školske godine osjećaju dobro u našoj školi, da zapravo dolaze s veseljem. Želim da se međusobno poštuju i cijene, da poštuju svoje učitelje, jer ipak su oni tu za njih i puno truda ulažu zapravo u njihov rast i razvoj. Evo, to je zapravo to. Želim da se ugodno osjećaju. Ako se ugodno osjećaju u našoj školi, onda će i raditi zapravo na dobrobit samih sebe i svih nas, cijele zajednice. Danas ćemo vam predstaviti našu školu i naše učenike. Prvo ćemo predstaviti naše petaše. Ovdje smo s razrednikom 5. razreda i on će nam predstaviti sebe i svoj razred. Evo, ja sam Marinko Nekić, predajem u ovoj školi geografiju i razrednik sam ove ekipe ovdje, koja se zove 5A razred. Sonja Sudarić, Dijana Pranjić, Mateo Vinak, Petra Horvatić, Larisa Anastasija Lukić, Lara Burzer, Toni Reiter, David Pleša. Što ti se sviđa novi stvari u školi? Meni se sviđa kako su napravili WC, kako su napravili stolice u učionici broj 2. Pa i naša cijela škola je jako lijepa. Pošto sam ja 5A razred, prije sam je bila na donjem katu, tako da meni je to isto sve novo. Dobar dan, moje ime je Zrinka Habuda-Ličinić, predajem engleski. Dobrodošli u 5B razred. Sada ću vam predstaviti moje učenike. Ovo je Dora, Borna, Bastian, Šimun, Leo, na onoj strani je Rea, Sara, Leona, Maja, Monika i Laura. Ovdje smo sa našim petašima. Kao što ste vidjeli, predstavila ih je njihova razrednica. Tu smo sa Bornom Štegerom. Borna, što ti se najviše sviđa u ovoj školskoj godini? Nova dvorana, WC, novi razredi, hodnik, prijatelji i učiteljice. Ovdje smo sa učenicom 5. razreda Leonom. Imaš li neke ciljeve za ovu školsku godinu? Pa da bolje naučim hrvatski i matematiku. Dobar dan svima, ja sam učiteljica Elena Bošnjak, učim 1. razred osnovne škole Ivan Goran Kovačić. Ovo je moj 1. razred, ovo je Petra, Ivano, Ana Marija, Teo, Lukas, Ivan, Hana i Stjepan. Ovdje smo s našom knjižničarkom. Dobar dan, ja sam Eva Turza Mitrović i ovdje sam knjižničarka već 16 godina. Jeste li dobili novih knjiga zbog preuređenja prostora? Novih knjiga imamo, ne nužno zbog preuređenja prostora, ali imamo puno novih knjiga za vas, za slobodno čitanje. Znači nisu sve lektire, imamo jako puno novih naslova. Sviđa li vam se preuređeni prostor? Preuređeni prostor je odličan, mislim da je prikladan za djecu, mislim da je siguran za djecu, jer do sada baš nije bio siguran, knjige su padale, police su bile stare, imamo novu opremu, imamo laptope, interaktivni ekran, tako da sve u svemu sviđa mi se, a mislim da se sviđa i vama. Dragi učenici, dobrodošli ste u školsku knjižnicu, posuđujte knjige, družite se, sjedite na vrećama i slobodno radite na laptopima. Vidimo se!